često, ne uvijek, ali često, filmovi i serije imaju propagandnu ulogu. Odnosno, namijenjeni su preodgoju populacije koja to gleda i uvjeravanju da je nešto nenormalno sada postalo normalno. Puno događaja koji se dogode su uslijedili nekakvim filmovima i serijama koji su bile emitirane nekoliko sezona prije. Jedan od boljih primjera je serija Moderna obitelj, odnosno Modern Family, u kojoj se nameću nekakvi novi trendovi obiteljski i u potpunosti se mijenja slika onoga kako smo prije doživljavali obitelj. To je dakle 2009. počelo emitiranje, emitiralo se do 2020. U naletu onog najvećeg woke ludila emitirala se upravo ta serija. Sa svrhom da ljudima koji su preokupirani gledanjem radnje, slušanjem šala, jer bilo je tamo i dobrih šala, bila je dobra serija, ne vide poruku koja im ostaje onda u glavi, koja im ostaje u pozadini i koju počinju lagano prihvaćati kao normalnu. Ta serija je sitcom, komedija, dosta dobro odrađena i poruka te serije je da je to nova, moderna verzija obitelji. Dakle, one tradicionalne obitelji, muž, žena, puno djece, više manje imaš Kozbijeve, imaš onog malog iritantnog, zaboravio kako se zove, crnac mali, oni su svi crna obitelj, to je kompletno crna obitelj, imaš latino obitelj, imaš bijele obitelji. Dakle, bilo je prilično jasno prije da nekako je to tipična američka obitelj. Predgrađe, puno djece, muškarac radi, žena često domaćica, nekad i ona radi, nekad ne. Uglavnom, to je do tada bila prilično standardna slika američke obitelji. Međutim, s obitelji u modernoj obitelji dobili smo nešto drugačiju sliku. Otac obitelji je razveden, ne znam, nisam toliko pratio da bi znao gdje mu je žena, ali on se vjenčao s imigranticom koja je došla iz Južne Amerike i dovela sa sobom svoje dijete. Dakle, ne samo što je oženio migranticu, nego mu je ona dovela svoje dijete, tako da on sad odgaja tuđe dijete, ali on kao ima puno novca, pa onda to nije problem, ona se udala njemu, sve ok, super, to je moderno, to je prihvatljivo. To je njezino dijete, ujedno i najinteligentniji lik u cijeloj seriji. Dakle, ko je najinteligentniji lik? Imigrant iz Južne Amerike u Sjedinjene Američke Države. Taj otac obitelji ima dvoje djece, ima sina i kćer. Sin je u homoseksualnom braku s onim bucmastim tipom i oni imaju usvojenu azijsku djevojčicu. Žena je pak u braku s totalnim šonjom, koji je totalno zbunjen, boji se sve nešto reći, on sve je nešto isipa u kameru i to je onda kao jako duhovito, jako smiješno, međutim njega maltretiraju i žena i njegovo troje djece, barem dvije kćeri i jedan sin, od to troje djece, dvije kćeri njega redovno nešto maltretiraju. Od te dvije kćeri jedna se ponaša onako prilično promiskuitetno i labavo, a druga je oštra feministica. Sin je naravno malo bedasti, šašavi, jer muškarci su uglavnom bedasti i šašavi, tako da žene su te koje vode glavnu riječ, kao što u njegovom kućanstvu njegova supruga vodi glavnu riječ. Ona je ta koja određuje sve, ona je ta koja je opasna, ona je ta koja organizira obitelj i sve. Dakle, to je moderna obitelj. Kome je bila namijenjena ta serija? Bila je namijenjena populacijama koje u tom trenutku odrastaju i gledaju sitcomove. Tad su sitcomi još bili popularni, bili su dosta jaki i ljudi su ih pratili. Ja znam puno ljudi koji su rekli da im je to čak i najbolja serija. Serija koja prikazuje jednu prilično čudnu obitelj, ali se serija ne zove čudna obitelj, nego se zove moderna. Dakle, to je moderno. Oženiti i imigrante, oženiti ženu s djetetom, imati homoseksualni brak, usvajanje djece iz Azije ili Afrike ili otkud, imati šonju koji se boji svoje supruge, koji odgaja feministicu i nekakvog novog šonju. Dakle, to je moderna obitelj. Ne, nije više muškarac taj koji zarađuje, koji brine i koji štiti obitelj, nego je to njegova supruga, a djeca su svako na svoju stranu i svako ima nešto moderno u sebi. Dakle, najstarija kćer je vrlo promiskuitetna, jer je to moderno, nema više tradicionalnih veza brakova,
nema više normalnih muško-ženskih odnosa. Druga je pak feministica, još gore. I treći je mali, geek, šonjo, čudak. Dakle, to je moderna obitelj. Najpametniji od svih je mali imigrant koji je došao sa svojom razvedenom majkom u drugu državu ženit se za nepoznatog čovjeka. Dakle, to je nešto što su nam servirali 11 godina pod jednu od najpopularnijih serija koja se emitirala i kod nas, kao i, vjerujem, u većini zemalja zapadne civilizacije. Često filmovi imaju takvu poruku i namijenjeni su određenoj populaciji. Muškarci su ti koji gledaju westerne. Dobar dio muškaraca gleda westerne. Dok smo bili mali, voljeli smo se igrati kauboja indijanaca, razmišljali smo o divljem zapadu, čitali smo Karl Maja, čitali smo westerni i taj nekakav način života tih revolveraša, lutalica koji lutaju u divljem zapadu je dio više manje odrastanja jednog dobrog dijela muškaraca. Zato su 2016. odlučili napraviti remake jednog od najvećih westerna svih vremena, Sedmorice veličanstvenih, i malo ga promijeniti. Pa evo sad bih naveo nekoliko primjera tih promjena koje su prilično vidljive. U originalu iz 1960. u Sedmorice veličanstvenih radnja se odvija ovako. Postoji selo u Meksiku na granici s Teksasom. U tom selu žive isključivo Meksikanci. Te Meksikance terorizira meksički bandit Calvera sa svojom bandom od 40 razbojnika. Oni dolaze u mjesto, popljačkaju ga i odu dalje. I oni se svako malo vraćaju u to mjesto, popljačkaju sve što ovi uzgoje, svu hranu koju ovi skupe i odu dalje. Da bi se zaštitili, seljaci iz tog mjesta odu preko granice u teksaški gradić i tamo traže oružje, traže pomoć i koliko dovedu 7 revolveraša iz Teksasa, većinom su to bijelci, jedan nije. Dovedu njih 7 u svoje selo i ovi se za njih žrtvuju, brane ih od napadača, 4 od njih 7 poginu i spase na kraju to selo. To je radnja originala. U remake-u iz 2016. odnosno nove verziji Sedmorice veličanstvenih iz 2016. godine imamo bijeli gradić, bijelo mjesto u Teksasu, kojeg terorizira bijeli biznismen. Znači nije više ni bandit, nego je sad biznismen. On ih terorizira tako što ih prisiljava da se isele sa svoje zemlje, jer on otkupljuje njihovu zemlju zbog nekakvog rudnika, zbog zlata, zbog ovog, zbog onog. I on koristi više manje nekakve legalne metode, jer je on biznismen, kupio je šerifa, kupio je zamjenike i on terorizira taj gradić. Dakle, razlika je već sad tu prilično očita u mjestu radnje, u rasnoj strukturi tih ljudi koji se međusobno maltretiraju i od originala u kojem su to meksički banditi. Znači ovdje je praktički kapitalizam, država je ta koja terorizira ljude, svoje ljude. On koristi legalna sredstva za maltretiranje, potpuni je psihopat. Na početku filma maltretira neko dijete, pa zapali crkvu, pa pobije neke ljude ispred crkve i govori im nešto u stilu nema Boga, Bog je kapitalizam, nek vas Bog zna. Uglavnom, psihopat koji ubija iz užitka, koji je potpuno van kontrole. Ljudi ga se strašno boje jer je lud. U originalu, taj Calvera, meksički bandit, dolazi u to mjesto i on grli predstavnika mjesta i govori mu Sotero, moj prijatelju. I ovaj Sotero se drži kiselo jer zna da će ga ovaj opljačkati upravo, ali Calvera se trudi biti kao prijatelj s njim. Mislim, zna da nisu prijatelji, svi znamo to. Ali on mu govori kao, ti ne razumiješ, ja imam 40 ljudi koje moram prehraniti. Moram im osigurati municiju. Gdje da ja to nađem? Zato moram ovo raditi. On se praktički ispričava Soteru zato što pljačka selo. Ali nema izbora jer ima 40 ljudi, ima odgovornost prema 40 ljudi. U jednom trenutku, nakon te pljačke, oni kad odlaze iz sela, jedan od seljaka, Rafael, se zaleti prema Calveri s nekakvom mačetom i viče mu ubojico, i Calvera začuđeno, šokiran time, vadi pištolj i ubije ga i govori kao glupan. To je glupan. Zašto je to napravio? Calvera ne želi ubijati ljude.
Calvera ubija isključivo ovako u samoobrani. Tijekom filma u nekoliko navrata Calvera ima mogućnost osvetiti se seljacima ili ubiti revolveraše, on to ne radi, on pušta revolveraše da odu. Razoruža ih, kaže, gle, moram vas razoružati, moram vas malo poniziti pred seljacima da oni vide ko je tu gazda, ali kad odete iz sela vratit ću vam oružje. I to napravi, drži svoje riječi. Nije psihopat koji ubija zato što je moćan i bogat. U originalu ovaj ubija svoje ljude. Ovo je u remake-u, pardon, stalno brkam. U remake-u taj bijeli biznismen ubija svoje ljude. Znači kad dođe jedan čovjek, šerif kojeg je on platio, kaže joj, su nas iznenadili, pobijali su sve moje zamjenike, i ovaj ga ubije. Jer nije zadovoljan time kako je on odradio posao. Na kraju filma u velikom obračunu on kaže ovome da puca s onim Gatling gunom, to je onaj s puno cijevi, nekakva vrsta puškometreza, šta je već, ne znam. Uglavnom, on puca po tim ljudima i kaže, ovo je jedan kao u Braveheartu, kaže, ali ispričavam se, tamo su i naši ljudi. Da, i? On ubija svoje ljude. Jer je psihopat, jer je potpuno lud, ubija svoje ljude. U remake-u. Sada dolazimo do onog dijela gdje su u originalu Meksikanci išli tražiti pomoć u bijeli teksaški gradić i tamo su skupili 6 bijelaca i pridružujem se Chico, koji je klinac, meksički farmer koji želi biti revolveraš, pa su ga poveli sa sobom. Kad se dokazao da je sposoban i brzo, onda su ga oni poveli sa sobom. I taj Chico na kraju filma, mi zapravo pratimo Chica kroz film, nije baš skroz jasno, ali se prati Chica kroz film, jer Chico je taj koji od klinca koji je oduševljen revolverašima, koji želi biti revolveraš, zapravo je farmer, sin farmera, na kraju filma ipak shvati da to nije život kako bi trebao živjeti i ostane u tom selu jer se zaljubio u jednu curu. I tu je zanimljiva ista situacija, ta cura jedanput dolazi pričati s njim i on kaže kao, pa jel ti zna otac da si ovdje? Oni pričaju, on je na straži i ona dolazi pričati s njim i on kaže, pa jel ti zna otac da si ovdje? I ona kaže, zna, moj otac zna da sam ja ovdje i kaznit će me jer se ovako besramno ponašam. Došla je pričat s čovjekom koji se sviđa na straži. To je žena u originalu, to je prikaz žene u originalu, koja pazi, koja je svjesna da je to besramno ponašanje i koja će biti kažnjena, jer njezina obitelj ne želi da se ona tako ponaša. Znači, to je prikaz žene iz 1960. U 2016. prva rečenica u crkvi, kaže, ovaj jedan ustane, kaže, pa nije nam tako loše, ljudi, ne idemo nikud. I kažu, pa tebi nije loše jer ti imaš prostitutke koje iznajmljuješ. Znači, tu se odmah mijenja odnos žena prema muškarcima, to se odmah mijenja, da, tamo su žene pazile na svoj čast, tu se odmah spominje da su prostitutke jedine koje imaju koristi od cijele situacije. Znači, u remake-u ti ljudi koji dolaze pomoć Gradiću su Denzel Washington, dakle, tamnoputi američki, afroamerički glumac. I to, pazi, u originalu ovi seljaci nagovore Yul Brynera, koji tad glumi glavnog tog revolveraša Chrisa, na način da mu jadikuju. Ovaj nas pljačka, djeca su nam gladna, a mi ovo mi ono, i onda se on tu u jednom trenutku smiluje i kaže, aj dobro, ići ću ja s vama. Prije toga mi je rekao, kao pa ljudi, ja sam preskupa, ne možete mene za $20 dobiti, jer su oni nudili $20. On je rekao, gle, ja radim za puno veće iznose, ali se smilovao. On se smilovao. On u sebi osjeća da je to nepravda i on se išao boriti protiv nepravde. Sve ove revolveraše koje je prikupio su u principu samovoljno pristali zbog novca prvenstveno, ali su pristali zato što je to nešto pravedno što oni se idu tamo rješavati. Tijekom filma oni se sprijatelje s tim seljacima. U jednom trenutku oni vode razgovor među sobom. Bila je situacija da su neki seljaci počeli pričati da bi prekinuli ugovor s njima jer se boje osvete od Calvere i ovi su se toliko navikli revolveraši su se toliko navikli na život u tom selu da njima kažu kao nećemo otići ovdje dok ne riješimo situaciju i prvi koji spomene da odemo ja ću ga ubiti. Pazi, ti dođeš negdje i ovi žele prekinuti ugovor s tobom i ti im kažeš nećete prekinuti ugovor, ubit ću svakog ko kaže da prekidamo ugovor. Jer ja želim ostati ovdje. I onda razgovaraju međusobno i kažu kao jesmo mi ovdje iz pravih razloga, kao, je li ovo bio posao ili nešto osobno? I u tom razgovoru oni razotkrivaju svu jad i bijedu tog njihovog revolveraškog načina života. I oni govore kao prvi put u životu imam čistu postelju i topli obrok. Ovaj Chico koji je zadivljen revolverašima, on govori kao ma daj ne pričajte gluposti, pa mi smo revolveraši, pa mi smo super, svi nas se boje. I oni kažu da, bojete se,
ali ti isto tako spavaš cijelim okom, cijeli život otvorenim, okrećeš se preko ramena gdje god ideš, nemaš ženu, nemaš djecu, nemaš obitelj, nemaš dom, nemaš ništa, nemaš kamen na kamenu, buraz. To je naš život. Tu imamo prvi put krov nad glavom, topli obrok i čistu postelju. I oni ne žele otići, oni su konačno prvi put u životu spoznali da je ovo puno bolje od onog kako su oni živjeli. I sad se ne žele to pustiti. I kad ih seljaci svejedno na kraju izdaju i Calvera ih protjera iz tog sela, oni se vrate nazad jer su se vezali uz taj način života, vezali su se uz to selo. Jedan od revolveraša koji glumi Charles Bronson se sprijatelji s nekakvom djecom i djeca kažu kao molim te nemoj ići, naši roditelji su kukavici, daj da idemo mi s tobom. I on ih preko koljena ih prebaci, lupa ih po guzici, govorim kao ovo si sad rekao i nikad više. Jer on je svjestan, on kaže vaši roditelji su jaki kao stijena, vaši očevi su jaki kao stijena. Jer imaju odgovornost za vas, za vaše braću, sestre, za mamu, za obitelj. On nema ništa, on je cijepao drva kad su ga našli, za doručak. I onda je rekao, za $20 može, tu cijepam drva da bi mi dali hranu. On je svjestan toga da su revolveraši opasni, ali da to nije put kojim su trebali ići. Taj film je zapravo, taj original Smorice veličanstvenih, je zapravo priča o nekakvom sazrijevanju muškaraca. Ovi muškarci koji su cijeli život bili nekakvi borci, razbijači, ubojice, revolveraši, shvate da su propustili obitelj, da su propustili potomstvo, da su propustili dom, da su propustili nekakvu stabilnost u životu, da je ovaj način života puno bolji, odjednom se vežu uz to puno više nego uz pojam da su revolveraši. Seljaci pak u tom selu, koji su bili nemoćni, nezaštićeni i koji su išli tražiti pomoć drugih muškaraca, da njihova djeca govore da su oni kukavice, da ne znaju, su postali ratnici, koji su se sami počeli u jednom trenutku boriti s Calverinim banditima, postali su, kažu, najopasnije selo u Meksiku. Dakle, to je priča o spoju tih stvari, priča o spoju, čovjek mora biti borac, mora biti hrabar, mora štititi svoju obitelj, znači ne možeš biti nezaštićeni seljak koji ne zna ništa drugo osim uzgajati kukuruz, znači moraš se znati borit, ali ne možeš biti lutalica kojem je cilj isključivo borit se, nego moraš razmišljati o tome da je tvoj cilj napraviti obitelj, imati djecu, imati nekakvu sigurnost, stabilnost, čistu postelju i topli obrok. Dakle, oni jedni druge nadopunjuju, jedne druge su poučili nečemu. Muškarci su sazreli, jedni i drugi. Ovi su ovima predali sposobnost borbe i naučili su kako se zauzmu za sebe, ovi su njima predali mogućnost da imaju dom. To je priča u originalu. Ti kad to gledaš, ti se možeš poistovjetiti sa svim tim likovima, čak i s Calverom, koji, velim, nije psihopat, nego je jednostavno vođa bande, kojeg je život natjerao da bude bandit. Ali je isto tako i on častan, normalan, častan, pljačkaš, ali ne ubija bez veze, ne zlostavlja ljude bez veze. Uvijek ostavi nešto, malo hrane. I ovi kažu, sami seljaci kažu, kao pa uvijek nam ostavi nešto. I onda kaže, ali to nije dovoljno. Pa onda idu tražiti pomoć. Znači on nije bolesnik, dok u remake-u bijeli poduzetnik ima sve odlike psihopate. Ubija ljude, znači ispred crkve je ubio 6 ljudi. To je ona scena kad Calvera ubija Rafaela, jer Rafaela juriš na njega. Tu je ovaj ubio čovjeka koji mu je prigovorio i onda iz osvete pobio još 5 ljudi. Znači 5 puta gore od originala. U originalu Calvera ubija Rafaela, ovaj ubije 6 ljudi. Jer je lud. To je poruka, kapitalizam. Država vas ugnjetava, bijela država, bijeli kapitalizam. Kome je namijenjena ta poruka? Bijelim muškarcima koji gledaju westerne. I onda ide nastavak poruke. Ko dolazi u pomoć? Dolazi Denzel Washington. Dolazi čovjek koji se zove Vasquez, koji priča pola na španjolskom sve vrijeme. Dolazi Indijanac. Indijanac. Koji nema nikakvog opravdanja zašto je krenuo s njim. U jednom trenutku radnje on se pojavljuje i oni su svi isprepadani, njih 10 s pištoljima upereni u njega, on ima nož i on napnu svi, znaš, kao ne znaju što će on s tim nožem napraviti, znaš. I onda on kao kaže, moj put je drugačiji, meni su u plemenu rekli da drugačiji put, moram nešto ovo, i onda kaže, da, idi s nama. To je objašnjenje zašto Indijanac ide s njima spašavati selo od bijelog poduzetnika.
To je objašnjenje. U originalu svaki lik je razvijen, ti imaš odnos sa svakim likom, svaki lik je jasno tu iz nekog razloga. Ti znaš da je Harry tu zato što traži zlato, ti znaš da je Lee tu zato što se skrivao od zakona jer ga proganjaju jer je ne napravio nešto pa mora pobjeći iz zemlje. Ti znaš da je tu Chico zato što se želi dokazati, Vin i Chris su tu zato što nemaju šta drugo u životu raditi. Kak se zove, Colburn, Brute. Brute je tu zato, ne, nije Brute. Dobro, uglavnom ovaj koji se dokazuje s nožem i pištoljem je tu, Brit je tu zato što se želi dokazivati i kao Charles Bronsonov lik je tu zato što je u lošoj situaciji financijskoj. Znamo za sve zašto su tu. Znaš, O'Brien se zove. Znaš, zato su tu. U originalu Indijanac nema objašnjenja zašto je tu. Ovog Vasqueza je Denzel Washington ucijenio, rekao mu je ti si na potjernici, ali ja te neću tražiti dok kreneš s nama. Ucijena, buraz. Ovog Faradaya koji je bijelac, kockar, varalica i još ne znam, znaš, koji vara na kartama i onda ga ljudi se čekaju, poslije kažu prevario sam jučer na kartama, sad ću te ubiti i onda on njih ubije. I to je pozitivan lik. To je pozitivan bijeli lik. Pijanac, varalica. Pijanac varalica koji je ubio tam nekoliko ljudi jer ih je prevario. I onda želi ubiti još jednog kojem je prodao konja i čovjek mu kaže neću ti vratiti konja dok mi ne daš novce. I on mu ne da novce, nego želi ubiti tog čovjeka. I onda dolazi Denzel Washington i kaže ja ću ti platiti konja, ali moraš ići sa mnom. Čak taj Faraday u jednom trenutku kaže ja ne bi išao s vama, i kaže ok, ali onda mi ostavi konja jer sam ga ja platio. Znači još jedna ucjena. To su dvije ucjene već. Indijanac nema objašnjenja zašto je tamo. I onda najbolje od svega dolazi Japanac. Japanac. Koji je kao jako vješt s noževima i on ubija 30 ljudi koji ga ne mogu ubiti pištoljem i puškom jer je on s dva nožića brži od njih. I to izgleda tako da čovjek izleti iz saluna, trči prema njemu 20 metara s pištoljem i onda ga ovaj nabode nožem jer ovaj nije stigao tih 20 metara stat da ciljati i ubiti ovog Japanca. A taj Japanac je zapravo njegov lik Japanca i lik tog bijelog, kako se zove, uglavnom njih dvojica, ima dva su lika, bijelac i Japanac. Bijelac je kukavica koji ima PTSP od borbi i uglavnom ne može ni potegnuti okidač, a Japanac je njegov najbolji prijatelj koji ga pokriva. Znači, ljudi se boje ovog bijelca jer su čuli za njega da je ubio, ne znam, 21 čovjeka u jednom danu, ovak nešto, uglavnom svi ga se boje, gdje god dođe ljudima drhte ruke, ali on je zapravo kukavica koji ne može potegnuti okidač. I na kraju filma on pobjegne, pa se nešto vrati, pa ono. Ali Japanac je taj koji ga pokriva. I sad još imamo jednog koji je kao religijski fanatik, on je isto bijelac, on je neki gorostas koji rukama može ubiti čovjeka. I onda on kao dolazi isto s njima, isto s nekakvog prilično nejasnog razloga i onda ubija ljude, uglavnom kolje nožem ili ne znam, rukama, nešto, on citira s pismo i nekakve molitve. Znači, religijski fanatik, ubija nožem ljude i citira molitve. Znači, to su bijelci. Varalice, kukalice i luđaci. To su bijelci u remake-u. A Japanac, Indijanac, Vasquez i Denzel Washington, oni su glavni kao heroji i ja mislim da čak Vasquez i Denzel Washington i Indijanac jedini prežive na kraju. Znači oni su pojam ko spašava bijelo mjesto od bijelog poduzetnika koji zapravo reprezentira državu. Manjine. I to je Japanac, Indijanac, Vasquez i Denzel Washington i svaki od njih ima neku vještinu. Japanac noževima, Indijanac strelama, jer sve kulture su bolje od dominantne bijele kulture. Mi se sad moramo diviti Japancu kako je vješt. Znači on je neka kao zastupa nekakve samuraje, valjda, tako nešto, nešto mi vidimo da je on vješt s tim nekim stvarima koje mi kao ne znamo, jer smo mi debili, mi ne možemo to napraviti. Mi imamo samo vatreno oružje koje je puno jednostavnije i bolje za borbu nego nožići i ukusnica, on s ukusnicom ubije ljude, znaš. Ali je ta kultura bolja od naše. I onda kad ljudi to gledaju, onda se oni dive, jer svi smo se tako gledali, neko će te samuraje, ninja i to, i svima nam se to činilo super, bit ninja, bit samuraj, bit indijanac, bit ovo, bit ono, bit nešto, znaš. I tu nas dobivaju. Tu dobivaju tu populaciju. Koja govori, poruka tog novog filma govori, sve kulture su bolje od ove, jer vi ne valjate. Evo što ste napravili. Imate bijele poduzetnike koji koriste državu, koji su kupili šerifa i zamjenike. Dakle, sve je korumpirano, jer su bijelci korumpirana rasa. Dakle, imamo korumpiran sustav kojeg spašavaju
došljaci iz različitih država, iz različitih kontinenta. Oni spašavaju situaciju koju smo mi napravili. Znači, nismo mi napravili civilizaciju koja postoji, ne znam, tisućama godina, koja je odgovorna za sve izume, za sve što postoji kvalitetno na ovom svijetu. Ne, mi smo zlikovci koji ugnjetavamo jedne druge, jer smo psihopati, poremećeni ljudi, koji jednostavno doslovno ubijaju i treba nam pomoć izvana. Kao što je ovim Meksikancima trebala pomoć izvan Meksika, jer sami u jednom trenutku kažu u originalu meksička vojska nas ne može štititi jer ne mogu toliko dugo držati ljude, čim ta vojska i policija odu, Calvera opet dođe. Znači, Meksiko nije bio sposobno zaštititi svoje stanovništvo, oni su išli tražiti pomoć u SAD. Iz SAD-a su došli bijelci, sposobni, i pobijedili su Calveru, jer su bolji od njega u borbi. Sad, u remake-u imamo priču da bijeli grad u bijeloj državi, u Teksasu, u SAD-u nije sposoban zaštititi se. Vlast i policija su na strani bande, banda zastupa državu i mi trebamo pomoć izvana. Od koga? Od manjina koje dolaze, koje se priljevaju u SAD. Mi se možemo poistovjetiti s tim, nama dolaze ljudi iz drugih država. Mi smo ti koji trebamo njihovu pomoć. Pa i kod nas dolaze ljudi, kažu, joj, jedno čekamo da Nepalci osnuju stranku, pa možda pobijedi kad dođe njih 500 000, pa možda pobijede na izborima, pa će biti bolje. To je poruka. Ljudi koji dolaze izvana, koji dolaze iz zemalja trećeg svijeta, koje su na rubu gladi, na rubu propasti, ti ljudi bježe od tamo iz neimaštine, su bolji od vas. Su bolji od vas. I oni vas dolaze spasiti. Oni dolaze preuzeti situaciju. Na kraju filma, tih gomila, tih preživjelih bijelaca, jer je cijeli grad uništen, poginulo ih puno u remake-u, zahvaljuju Denzelu Washingtonu, govore, hvala vam, gospodine Chisholm. Hvala vam, jedan za drugim dolaze, hvala vam, žene, djeca, svi, hvala, jaš na konju. Jer on kroz film proživljava predrasude. Kad na početku filma dođe u grad, ne želi ga poslužiti pićem. Jer su bijelci takvi, zli, puni predrasuda. Japanac je imao predrasude, pa je zato bio s tim bijelcem. Indijanac, vidjeli smo kakve predrasude ima. Vaskez sigurno isto ima predrasude. Znaš, suočenje s njima. Što su bijelci? Bijelci su ljudi koji zagorčavaju život drugim ljudima. Zagorčavaju život. I taj Chisholm zapravo nije išao tamo pomoć njima, to je ono što sam počeo pričati, nije išao pomoć njima kao što su u originalu ovi išli pomoć iz časnih pobuda, nego Chisholmu je taj bijeli poduzetnik pobio cijelu obitelj, silovao majku, sestre, njega objesio za drvo, ali je Chisholm nekak preživio i sad nima ovak ožiljak na vratu i on sad iz svojih osobnih pobuda osvete ide se boriti protiv tog bijelog poduzetnika. On nema časne namjere pomoć tim ljudima, nego ima osobne motive. Ucijenjuje par ljudi da idu s njim, par ljudi se pridružilo iz potpuno neobjašnjivih razloga i to je to. To je remake. To je remake. I naravno ne može proći bez jedne gospođe. U originalu seljaci nakon što Calvera ode, nakon što ih je opljačkao, se nalaze na trgu i govore kao što da radimo. I nabacuju ideje, kažu ajmo se odseliti, kao ne možemo ponijeti sa sobom farme, znači nema smisla. Ajmo sakriti hranu, ne može, naći će ju, ajmo ovo, ajmo ono i onda jednom trenutku kažu ajmo pitati starog. Stari je najstariji stanovnik sela koji je najmudriji, najpametniji. On je stari muškarac, on živi malo van grada, sjedi na svojoj terasi i daje im savjet, kaže odite kupite oružje, branite se. To je savjet koji im je on dao, branite se. Kako bježanje, kako ovo, kako popuštanje, branite se. I oni kažu, mi ne znamo koristiti oružje. Onda kaže, ovdje nađite neko ko zna. Evo vam novci, kao dajem sat, neki kaže, skupite sve što imate u selu, sve što vrijedi, odite tamo preko granice, kupite oružje, branite se. On im to kaže, oni ga poslušaju i odu i naprave to, ali u međuvremenu shvate da je jeftinije unajmiti revolveraše nego kupiti oružje, onda dovedu revolveraše koji ih zaštite, koji ih nauče boriti se, koji od ubijenih bandita preuzimaju oružje i daju seljacima, seljaci počinju koristiti oružje i postaju opasni ljudi. Ne opasni ljudi u smislu psihopati, nego počnu se braniti. Nije više svejedno ući u to selo i pljačkat ga. U remake-u imamo suprugu od onog tipa koji je ubijen ispred crkve, koja samo inicijativno odluči otići potražiti pomoć. Dakle, ona nije pitala stanovnike, slažete da idem po pomoć, nego su oni čak u trenutku kad dođe, kao šta radiš, što dovodiš nas u opasnost. Jer najbolje što za cijeli grad može napraviti, ko zna najbolje za cijeli grad, je mlada gospođa koja je upravo ubijen suprug. Ona zna najbolje, znači ne stari muškarac koji je onakav senior u selu, koji je najiskusniji, koji je najmudriji, ne, mlada cura od 20 godina, ona zna što je najbolje i ona odlučuje to napraviti.
To je za onaj mali dio žena koje gledaju westerne. Ona zna, ona na kraju ubije tog glavnog bijelog poduzetnika. U originalu ga ubije Yul Brynner, koji je glavni revolveraš, ubije Calveru i Calvera začuđeno gleda i kaže zašto se vratio, zašto se me ubio, evo ga ubije bez riječi jer je kao zaslužio to zbog sve što je napravio. U remake-u to gospođica rješava s puškom jer ona zna i pucat, ona dobro cilja, ona je smirena, staložena, 3 dana nakon što je suprug poginuo, ona već tu organizira ekipu. Znaš, i još najbolje od svega, odnos prema ženama se vidi u remake-u na način da je ona upravo ostala bez supruga prije par dana i svi je se uvaljuju. Svi je se uvaljuju. Non stop ima nekako uvaljivanje trpi. Znači, to je odnos prema ženama. U originalu su Meksikanci sakrili svoje žene prije nego što su došli bijelci i oni kažu kao, pa malo ste nas povrijedili, kao. Malo ste nas uvrijedili, nismo očekivali to, kaj ste vi mislili da ćemo vi raditi vašim ženama. I onda Yul Brynner kaže, ali dobro, vjerojatno smo zaslužili. Znači, jedni i drugi su ono u stilu, ok, kužim, ajde, znaš, kužim, nećemo se sad svađati oko toga. Ali kao vratite žene u selo, nećemo im ništa. To je odnos u originalu, u remake-u se uvaljuju ženi koje je upravo slabe supruga. No dobro, to sam evo htio reći tih par razlika između filmova koji su woke i filmova koji su snimani u nekom vremenu kad su stvari bile prilično normalne, prilično tradicionalne i kad su se jasno znali razlike između spolova, između mladih i starih, između različitih naroda i država. U ovom remake-u šalju ti poruku, ovo što ti imaš, ta vaša civilizacija ne valja. Moramo je obogatiti, gledaj kako ovaj je dobar s noževima, gledaj kako ovaj ubija ljudi sa strijelama, gledaj kako je ovaj... Jednostavno, poruka iz originala je znatno drugačija od poruke iz remake-a. Prošlo je, znači, koliko, 56 godina između ta dva filma i svijet se toliko promijenio da više nemamo mudre stare ljude, nego su to mlade gospođice koje spašavaju svijet, više nisu homogena skupina iz jednog grada koja se bavi nekim poslom, nego su to raznolikosti i diversity i ne znam šta, i woke ljudi koji dolaze. Znaš, znači to je razlika i to, prokušajte to uočiti prilikom gledanja filmova i serija i vidjet ćete na koji način pokušavaju nametnuti nekakve nove ideje, normalizirati nekakve sulude trendove i normalizirati nenormalno. Obratite pozornost prilikom gledanja filmova, pogotovo prilikom ovakvih nekakvih remake-ova koji su namijenjeni određenoj populaciji, muškoj populaciji koju se moralo smekšati, koju se moralo uvjeriti da su sve kulture bolje, da trebamo pomoć izvana, da ovo što mi radimo ne valja i da jednostavno moramo gledati van naših granica za pomoć u stvarima koje smo se sami doveli u ovu situaciju. Hvala ljudi puno što ste izdržali, ako ste izdržali, molim vas napišite kako se ovo čini, da nastavim s ovim ili ne i hvala svima koji su sa mnom i hvala na svim porukama, podrške, lajkovima, svemu, pusa Bokić.